Danas prelazimo na ozbiljnu makroekonomiju. Ja naravno neću ulaziti u detalje pojedinih materijala. Ja ću ponoviti da ćemo danas obraditi kvantnu mehaniku, što će značiti da ćemo napraviti teorijski pristup za računanje spektra svojstava određivanja karakteristika materijala koje ćete vi koristiti, objašnjenje klasifikacije atoma, molekula, atoma u periodnom sustavu, molekula u raznim strukturama koje ćete vi moći koristiti u vašoj praksi. Ćemo isto tako napraviti i nekoliko uređaja, napraviti pregled principa rada uređaja koje ćete vi moći koristiti u laboratoriju da biste ispitali svojstva nekog uzorka ili nekog novog materijala koje hoćete upotrijebiti na temelju skeniranja ili spektroskopske analize ili difrakcije. I to će biti presudno posebno za neke kritične proračune, kao na primjer metalne konstrukcije u primjeni, gdje je vrlo važno kakve su nesavršenosti u strukturi, na primjer čelika, i bez toga ne možete se osloniti na dobre proračune u slučaju dizajna nekog mosta, nebodera itd. Ja ću napraviti, za razliku od onog što smo radili prošli puta, teorijski model za atomsku strukturu, za molekularnu strukturu, za kristalnu strukturu i za skeniranje takvih struktura, a neću raditi pojedine primjere, iako ću napraviti nekoliko primjera na pojedinim materijalima, zbog toga jer konkretni primjeri sa konkretnim vrijednostima će biti onda dio vašeg konkretnog proračunavanja i projekta. Važno je da vi znate s čim baratate, na koji način su povezane, na primjer, vaši spektralni rezultati ili skeniranje sa unutrašnjim svojstvima atoma, kristala, molekula itd. Prošli put smo radili, na primjer, Borov model, koji međutim samo krnje pisuje ono što se može mjeriti. Danas ćemo raditi Schrödingerovu jednadžbu, dakle valnu mehaniku, i vidjet ćete da se kompletno periodni sistem može jednoznačno odrediti korištenjem ovakvih rezultata i razumjeti. I sad, mi smo već vidjeli da ono isto što smo koristili kod elektromagnetskih valova, elektromagnetskog zračenja, možemo primijeniti i za formiranje valnog paketa, dakle ravne valove za formiranje ravnog valnog paketa, koji će korespondirati konkretnoj čestici na konkretnom mjestu. To isto važi i za atom. Mi ćemo se koristiti valnim paketima koji će opisivati mjesto gdje će postojati najveća vjerojatnost da ćemo mi naći elektron. Što će to konkretno značiti, vidjet ćemo uskoro. Ono što je ovdje bitno sada je to da mi prepoznamo korespondenciju klasičnih pojmova kao što su količine gibanja i položaj, kutna količina gibanja, sa varijablama u jednom takvom valnom opisu. Dakle, mi smo već vidjeli, ovo je neki val koji može biti, na primjer, val električnog polja. I ono što sad nas zanima je da napravimo korespondenciju sa varijablama tog vala. Vidite ovdje u donjoj liniji imamo rezultat da je delta psi po delta i jednakom i ka psi. Kako do toga dolazimo? Pa vrlo jednostavno, ako uvrstimo onaj gore rezultat unutra, definiciju ravnog vala, to onda znači da ćemo derivirati ovu funkciju, to je složena funkcija, po x, rezultat će biti ik, psi nula, e, i onda to isto ovdje. Na sličan način ćemo imati derivaciju ove naše funkcije po t, to će biti minus i omega, i onda psi nula, i opet ova cijela funkcija ovdje. Kao što vidite, vi polazite od funkcije psi i dobivate funkciju psi ovdje. Drugim riječima, to je ono što je ovdje naznačeno za x, ali isto tako, kao što vidite, vrijedi i za t, s tim da imamo onda drugačiji faktor iz složene funkcije. I sad, ono što mi radimo, to je korespondencija sa operatorom ovakvog deriviranja. Što sad to znači? Znači, ako mi pogledamo što smo ovdje dobili, dobili smo, na primjer, ovdje k, a k je po onom gore p kroz h precrtano. To je De Broglieva relacija koja povezuje
čestična svojstva sa valnim svojstvima, valnu duljinu sa količinom gibanja. I ako sada umjesto ovog K unutra uvrstimo P kroz K precrtano, onda ćemo dobiti kao rezultat ovaj ovdje dio. I sad mi vidimo ako ovu našu jednadžbu koja glasi delta psi po delta x jednako je i P kroz H precrtano psi, pomnožimo sa i minus i H precrtano, dobit ćemo da je P psi jednako minus i H precrtano delta po delta x psi. I sad ono što mi ovdje radimo i što je sukus cijelog našeg teorijskog pristupa je to da mi osnovne varijable koje se pojavljuju interpretiramo kao operator. Mi ćemo reći P je operator koji djeluje na valnu funkciju i on znači ovo ovdje. U tri dimenzije to izgleda ovako i na sličan način ćemo dobiti onda korespondenciju za ostale varijable koje koristimo, tako da ćemo povezati fizičke veličine, položaj, količinu gibanja, kinetičku energiju, ukupnu energiju sa operatorima. Ovo je u jednoj dimenziji, to je ono što smo sada radili. U tri dimenzije će to biti ovo tu. I sada koja je ideja daljnjeg razvoja iz 20. godina prošlog stoljeća, koja još uvijek neprikosnoveno važi? Ideja je ta da mi imamo općenito neki operator kojeg ćemo zvati Hamiltonijanom. Dakle, Hamiltonijan, ili bolje Hamiltonijan, to će biti ovaj operator. On će esencijalno opisivati djelovanje sila na sistem koji promatramo. Sile mogu poticati iz vanjskog magnetskog polja, iz unutrašnjeg magnetskog polja, iz električnog polja, bilo kakvog potencijala unutar atoma, među molekulama, svejedno. Ono što je bitno da djelovanjem takvog operatora dobivamo konkretne vrijednosti za energiju. I ovdje je onda energija skala i ovo nam opisuje svojstvene funkcije i svojstvene vrijednosti svojstvenih funkcija i svojstvene vektore. Ovo će nam biti svojstvene funkcije, no međutim, budući da su one u Hilbertovom prostoru, one su istovremeno i vektori. To su također svojstveni vektori, a ovaj skalar će onda biti takozvana svojstvena vrijednost koju ćemo moći mjeriti. Dakle, mi ćemo dobiti neku energiju za elektron na temelju Hamiltonijana koji će opisivati djelovanje ostalih elektrona i jezgre na elektron i vanjskog utjecaja, ekscitacije, deekscitacije, što će onda omogućiti da mjerenjem, na primjer, spektralnih linija odredimo konkretne prijelaze, konkretne energije u takvom procesu ili za takvo stanje koje onda možemo testirati takvim procesima. Vi ste, vjerujem, u matematici radili svojstvene vektore, svojstvene vrijednosti ili... Da podsjetim vam najjednostavniji primjer, iako ste radili to, ali na primjer imamo nekakvu matricu 3, 4, 5 i vektor 1, 0. I sad vi vidite da će rezultat ovoga biti vektor 3,0. Taj vektor 3,0 možemo napisati kao 3 puta 1 vektor 1,0. Što znači da ćemo djelovanjem ovog operatora, označimo ga recimo sa A, na naš vektor 1,0 dobiti 3 puta taj isti vektor. Drugim riječima, taj vektor će biti svojstveni vektor našeg operatora A, kojeg možemo i ovako označiti, sa svojstvenom vrijednošću 3. I sad kad imamo takvu ideju da baratamo sa energijama, da nastavimo dobiti energije, onda je procedura korištenja ovakvih operatora relativno direktna. Iz zakona o očuvanju energije, kinetička energija plus potencijalna energija daje ukupnu energiju. Sada kinetičku energiju smo prepoznali kao operator, potencijalnu energiju također ćemo prepoznati kao operator, dok će ukupna energija biti jednostavno broj, kalar, iznos energije koju ćemo mjeriti. Ovdje vidite da baratamo sa mb kvadrat kroz 2, to znači klasična kinetička energija i kompletno kvantna mehanika koja služi za opis atoma, materijala itd. u pristupu koju ćemo mi raditi, je nerelativistička teorija. Postoji i relativistička teorija koja se bazira na takozvanoj Dirakovoj jednadžbi. No, to nećemo obrađivati zbog toga jer nema primjenu koja bi vas ikada mogla tehnički zanimati.
I sad vidite, kada uvrstite ove vrijednosti koje smo imali ovdje za operatore, ćemo direktno dobiti takozvanu Schrödingerovu jednadžbu, koju možemo napisati i u sljedećem obliku, koji onda zovemo vremenski neovisnim oblikom Schrödingerove jednadžbe. Da bismo razumjeli zašto je Schrödingerova jednadžba u ovom obliku dobila ovako ime, pogledajmo ravni val, odnosno valni paket koji je složen od ravnih valova, i pogledajmo što ćemo dobiti vremenskom derivacijom takvog ravnog vala ili valnog paketa. Vidimo da nam vremenska derivacija daje jednostavno umnožak između frekvencije i same valne funkcije. I ako se sjetimo Planckove relacije, onda vidimo da odmah možemo povezati kružnu frekvenciju sa frekvencijom i prema tome dobiti omegu izraženu pomoću energije i Planckove konstante. To znači da mi u našu vremenski neovisnu jednadžbu možemo umjesto energije koja množi valnu funkciju uvrstiti njenu derivaciju po vremenu. Kada to napravimo u našoj prethodnoj jednadžbi, onda vidimo da ćemo dobiti oblik koji uključuje vremensku derivaciju, i u tom obliku Schrödingerovu jednadžbu nazivamo vremenski ovisnom Schrödingerovom jednadžbom. Zapravo je taj oblik općeniti, jer on vrijedi za svaku energiju. Međutim, u onom što će nas zanimati, a to je struktura atoma i molekula, je energija precizno definirana i prema tome nema potrebe da baratamo vremenski ovisnom Schrödingerovom jednadžbom, budući da ćemo koristiti takve funkcije koje neće opisivati vremenski razvoj stanja elektrona, i budući da će se u atomu, odnosno molekuli, stanja uvijek svoditi, kao što smo vidjeli u borovom atomu, na de facto neki oblik stojnih valova, drugim riječima na neki oblik valne funkcije koja je konstantna u vremenu i koja odgovara konstantnoj energiji, mi ćemo se zadržati na vremenski neovisnoj Schrödingerovoj jednadžbi i de facto na konstantnim energijama, i ukupnim i potencijalnim. Mi ćemo vidjeti da je osnovna potencijalna energija ona koja se može izvesti iz Coulombovog zakona. I sad, budući da je u atomu jezgra u središtu, a elektroni oko jezgre, onda je najpraktičnije uvijek taj proračun raditi u sfernom koordinatnom sustavu. I kada to napravimo u sfernom koordinatnom sustavu, onda je ovo oblik za Schrödingerovu jednadžbu koju ćemo koristiti. I sada cijeli matematički pristup će se sastojati u tome da mi prepoznamo u ovom abstraktnom pristupu konkretne observable, to jest da povežemo valne funkcije sa ponašanjem i karakteristikama elektrona u atomu, koje možemo interpretirati u svrhu razumijevanja strukture i ponašanja elektrona kada daje, na primjer, spektralne linije. S obzirom na strukturu ovog operatora, mi možemo valnu funkciju napisati kao umnožak tri funkcije, od kojih će svaka ovisiti o jednoj od tri varijable kojima opisujemo trenutačni položaj elektrona u atomu. Mi ćemo separirati na taj način varijable i dobit ćemo odvojene jednadžbe za svaku od ovih funkcija i prema tome za svaku od varijabli. Sad kad to napišemo za funkciju koja uključuje i theta i fi, onda to izgleda ovako. Sad je pitanje što ćemo s tim. Mi smo to označili ovdje sa L na kvadrat, cijeli ovaj lijevi dio našeg izraza, koji će biti jednak nekom skalaru. Kako smo to dobili? To smo dobili tako što smo koristili onu korespondenciju ishodišnu i gledali kako možemo transformirati količinu gibanja i što nam to znači. Rezultat je ovdje prikazan i on se svodi na operatorski prikaz uobičajene definicije kutne količine gibanja. Kada mi sa ovog prikaza pređemo na operatorski pristup,
onda ono što smo ovdje dobili, to je to. R vektorski množi nablu i to je upravo ono što je sadržano u ove tri jednadžbe, jer je ovo x komponenta tog izraza izraženo za operatore, ovo je y komponenta tog izraza izraženo za operatore i ovo je z komponenta tog izraza izraženo za naše operatore. Mi smo dobili da je kvadrat kutne količine gibanja izražen kao operator koji djeluje na y, svojstvenu funkciju operatora l na kvadrat, sa svojstvenim vrijednostima l puta l plus 1 h prekriženo. Dakle, ovo će biti svojstvena vrijednost ovog operatora, a ovo ovdje će biti svojstvena funkcija operatora l na kvadrat. Sad mi isto odmah vidimo zašto neće biti moguće koristiti kvazi klasičnu ekstenziju Borovog modela, kao što je bila Sommerfeldova ideja. Jer kad pogledamo z komponentu kutne količine gibanja kao operatora, ona će imati vrijednost m kao svoju svojstvenu vrijednost. L na kvadrat ima l puta l plus 1 kao svoju svojstvenu vrijednost. I sad mi idemo dalje u ovom našem računanju i onda vidimo da su te funkcije koje su sadržane u y dobro definirane samo za m koji je cijeli broj i to takav cijeli broj da je on maksimalno jednak svojstvenom vrijednosti l kojeg smo ovdje dobili i minimalno jednak minus l kojeg smo ovdje dobili. Sukus ovog rezultata je u sljedećem. Mi za funkciju koja je definirana ovakvim izrazom dobivamo sferne harmonike za pojedine vrijednosti od heta i fi i njihovu distribuciju. I sada kad pogledamo za koje vrijednosti su ti sferni harmonici dobro definirani, mi utvrđujemo da su oni dobro definirani za cjelobrojne vrijednosti i od L i od M. Sad idemo na treću varijablu koja je R i tu vidimo da ta treća varijabla s obzirom na funkcije koje su također svojstvene vrijednosti i mjerljive su, dakle odgovaraju energijama, zahtijeva cjelobrojne vrijednosti za L koji mogu poprimati vrijednosti od 0 do n minus 1. Sad kad pogledamo geometrijsko značenje vrijednosti kutne količine gibanja, onda mi vidimo da smo dobili nešto što je sasvim neklasično. Naime, ovdje imamo vrijednosti od 0 do n minus 1. Dakle, L je kao svojstvena vrijednost koju ćemo zvati orbitalnim kvantnim brojem, takva da može imati najmanju vrijednost 0, u kom slučaju je valjani iznos za kutnu količinu gibanja 0. Sljedeća vrijednost za L je jednako 1 je prikazana ovdje, za L2 i L3 nije prikazano, ali za L4 je skup vrijednosti za kutnu količinu gibanja prikazan ovdje. I sad vi vidite da s obzirom na ovaj rezultat kojeg smo dobili ovdje, dakle, z komponenta kutne količine gibanja je m. M, da bi cijela jednadžba imala značenje, mora biti od minus l do plus l. Dakle, ovdje od minus 4 preko 0 do plus 4, što znači da će lz po iznosu uvijek biti manji od l. Što u klasičnoj mehanici bi značilo da vi ne možete imati smjer u kojem će vektor kutne količine gibanja po iznosu odgovarati svojoj duljini. Vidite, projekcija na z os nikad nije L sam. I to je ono što je neklasično i to je ono zbog čega mi ne možemo napraviti ekstenziju Borovog modela, nego moramo koristiti Schrödingerovu jednadžbu za opis svih detalja. Dakle, da ponovimo. Iz prepoznavanja operatora u izrazu za kinetički i potencijalni dio energije unutar zakona o očuvanju energije smo dobili Schrödingerovu jednadžbu. Nju smo izrazili u sfernom koordinatnom sistemu na ovaj način, prepoznajući korespondenciju između derivacija po varijablama i klasičnog izraza za komponente količine gibanja. Razbijanjem te jednadžbe na tri dijela mi smo separirali varijable, dakle radijus, vektor, kuteve theta i fi. Vi znate da je
u sfernom koordinatnom sustavu, onda heta takav da ide od 0 do pi, a fi će ići od 0 do 2 pi. Ne? Nakon toga smo gledali za koje svojstvene vrijednosti pojedinih operatora unutar ovako separiranih jednadžbi će svojstvene funkcije imati značenje i smisao. I vidjeli smo da će to biti za određeni niz konstanti, gdje smo onda prepoznali vezu između konstanti koje ćemo zvati orbitalnim kvantnim brojem i magnetskim kvantnim brojem sa glavnim kvantnim brojem koji smo već dobili u Borovom pristupu. Nakon pauze ćemo pogledati na koji način su međusobno povezani ti kvantni brojevi i kada oni dalje određuju strukturu elektronskog omotača i definiraju pojedine atome u periodnom sustavu.